U ovom videu govorit ću o tome zašto se, prema učenju Dolores Cannon, svijet kakav poznajemo danas raspada i zašto taj raspad nije znak kraja nego puno većeg procesa promjene. Sve više ljudi ima osjećaj da se svijet oko njih urušava. Sustavi koji su nekada djelovali stabilno više ne ulijevaju povjerenje. Vrijednosti se preispituju. Autoriteti gube snagu. Ljudi su zbunjeni, iscrpljeni i vrlo često u strahu. Prema Dolores Cannon ništa od toga nije slučajno. Ono što danas nazivamo krizom, ona je opisivala kao neizbježnu fazu planetarne tranzicije. Ne tranzicije u političkom ili ekonomskom smislu, nego u energetskom i svjesnom smislu. Jedna od temeljnih postavki Dolores Cannon je da Zemlja nije pasivni objekt, nego svjesno biće koje prolazi kroz vlastiti proces evolucije. Kroz njezin rad sa podsvijesti klijenata govorila je o tome da se Zemlja pomiče u novu frekvenciju postojanja. To ne znači da planeta fizički nestaje ili da dolazi neka vanjska katastrofa. Znači da se mijenja razina svijesti na kojoj se iskustvo života odvija. Kada se frekvencija promijeni, sve što s njom nije usklađeno počinje se raspadati. Ne zato što je kažnjeno, nego zato što više ne može opstati u istom obliku. Dolores Cannon je objašnjavala da su mnogi sustavi na Zemlji izgrađeni u vremenu kada je dominantna svijest bila utemeljena na strahu, na kontroli i na hijerarhiji. Takvi sustavi zahtijevaju poslušnost, zahtijevaju potiskivanje intuicije i odricanje od osobne odgovornosti. Nova energija sa tim obrascima više ne može rezonirati. I zato danas vidimo raspad povjerenja u institucije, razotkrivanje manipulacija, gubitak autoriteta koji se temeljio na tituli, a ne na integritetu. Zbunjenost ljudi koji su se oslanjali na sigurne strukture. Prema Dolores Cannon, sustavi se ne ruše zato što ih netko uništava, nego zato što ih više nema tko energetski održavati. Jer ljudi se bude. Počinju postavljati pitanja. Počinju preuzimati odgovornost za vlastito iskustvo. A sustavi koji ovise o nesvjesnosti u takvim uvjetima jednostavno prestaju funkcionirati. Jedna od najvažnijih poruka u učenju Dolores Cannon jest da kaos nije znak neuspjeha procesa, nego njegov sastavni dio. Kada se stari obrasci razgrađuju, a novi još nisu stabilni, nastaje ta privremena praznina. Ljudski tu prazninu doživljava kao prijetnju i automatski ju želi popraviti, vratiti se na poznato, pa čak i u situaciji kad je to poznato vrlo bolno. Dolores je često naglašavala da pokušaj vraćanja na staro samo produžuje patnju. Nova energija ne dopušta recikliranje starih rješenja. Zašto se mnogi danas osjećaju kao da su između svjetova? Stari identiteti više ne funkcioniraju, a novi se još uvijek nisu oblikovali. U svojim knjigama, posebno u 3 vala volontera i Nova zemlja, Dolores Cannon opisuje proces koji je nazivala razdvajanjem. To ne znači fizičko odvajanje ljudi, nego razdvajanje iskustava na temelju frekvencije svijesti. 2 ljudi mogu živjeti u istoj obitelji, u istoj državi, u isto vrijeme, a doživljavati potpuno drugačiju stvarnost. Kako se frekvencija Zemlje mijenja, ljudi nesvjesno biraju ostati u starim obrascima straha, kontrole i borbe ili se prilagoditi novoj razini svijesti koja traži odgovornost, iskrenost i unutarnju stabilnost. Dolores Cannon je naglašavala da nitko nije prisiljen na promjenu,
Slobodna volja ostaje temeljni zakon i zato se odnosi raspadaju. Prijateljstva se gase, u obitelji se udaljavaju. Ne zato što je netko u krivu, nego zato što se iskustva više ne odvijaju na istoj razini svijesti. Mnogi ljudi imaju osjećaj da je svijet postao opasniji nego ikad. Prema Dolores, to nije zato što je opasnost veća, nego zato što strah izlazi na površinu. Stari sustavi su se hranili strahom, a nova energija to više ne podržava. A kada nešto gubi snagu, ono postaje glasnije, dramatičnije, ekstremnije. To ne znači da pobjeđuje, znači da odlazi. Dolores je govorila da se protiv straha ne treba boriti. Dovoljno je prestati mu davati pažnju. Važno je razumjeti da se ova tranzicija ne događa samo u svijetu, nego unutar svakog pojedinca. Mnogi ljudi danas prolaze kroz gubitak identiteta, preispitivanje životnih izbora, emocionalno čišćenje, osjećaj da više ne mogu živjeti kao prije. Prema Dolores to nije znak slabosti. To je znak da stari identitet više ne odgovara frekvenciji u kojoj se osoba nalazi. Nova energija ne dopušta život u laži, ni prema drugima, ni prema sebi. Jedna od čestih zabluda je očekivanje da će nova zemlja doći kao događaj koji će sve riješiti. Dolores je bila vrlo jasna. Nova zemlja nije mjesto, nova zemlja je stanje svijesti. Ono se ne gradi rušenjem starog svijeta, nego prestankom identifikacije s njim. Svaki put kada osoba bira mir umjesto straha, izabere istinu umjesto poricanja, odgovornost umjesto krivnje, ona već sudjeluje u toj novoj razini iskustva. Dolores je objašnjavala da se ovakav planetarni pomak događa rijetko i da je sadašnje vrijeme iznimno važno. Mnoge duše su se inkarnirale upravo sada kako bi svjedočile toj promjeni ili joj pomogle svojom prisutnošću. Ali pomoć ne znači spašavanje svih oko sebe. Ne znači uvjeravanje i ne znači borbu. Znači biti stabilan u vlastitoj frekvenciji. Ako se danas osjećaš kao da se sve raspada u svijetu ili u tvom životu, prema učenju Dolores Cannon, to ne znači da ti nešto ide pogrešno. To znači da se stari obrasci povlače, jer više ne mogu postojati u frekvenciji koja se tek sada uspostavlja. I možda ono što doživljavamo kao gubitak nije kraj, nego prostor u kojem se tiho i postupno oblikuje novo iskustvo postojanja.